Cijenjeni gledatelji Hrvatske televizije Mostar, dobro večer. Na današnjoj konferenciji za novinstvo koju je održao izborni stožer Tuzlanskog općinskog odbora HDZ-a BiH, kandidat toga odbora na predstojećim općinskim izborima, dr. Tadija Martinović, je kazao da Tuzlanski HDZ u svom programu posebnu pozornost posvećuje problematici prava vlasništva nad zemljištem nacionaliziranim u bivšem sustavu. Po njegovim riječima, na Tuzlanskom je području najviše zemljišta od 1945. godine oduzeto od Hrvata, a i cijela industrijska zona je izgrađena na zemljištu kojem su vlasnici bili Hrvati. Na tiskovnoj konferenciji je govorio i kandidat dr. Slatko Unger, a bilo je riječi i o ekološkoj, komunalnoj i gospodarskoj situaciji na području Tuzle. Istaknuto je da HDZ ima već izgrađene projekte čijim bi se realiziranjem, po riječima doktora Martinovića i doktora Ungera, znatno poboljšalo stanje u tim oblastima.